U današnjoj emisiji predstavljamo vam mješoviti pjevački zbor Kulturno-umjetničkog društva Ban Josip Jelačić iz Zaprešića, koji ove godine slavi 95. obljetnicu, što ga čini jednim od najstarijih pjevačkih društava u ovom dijelu Hrvatske. Davne 1921. godine u selu Zaprešić osnovan je muški pjevački zbor pod nazivom Pjevački klub. Iste godine grofica Anka Jelačić, dobrotvorka zbora, zboru ime promijenila u Hrvatsko pjevačko društvo Jelačić Zaprešić. Time počinje slavno djelovanje zbora koji 1924. godine u svoj sastav prima i prve pjevačice, te postaje mješovitim pjevačkim zborom. Zajednički javni nastup u takvom sastavu održan je 1925. godine prigodom proslave 1000 godina Hrvatskog kraljevstva. Od tada pa do 1945. godine uz veliki broj javnih nastupa djeluje kao protokolarni zbor sela Zaprešić. Političke okolnosti i ratna zbivanja nepovoljno se odražavaju na djelovanje zbora, ali snagom želje njegovih članova, domoljubne duhovne pjesme opstaje u njegovu opusu. U nekoliko navrata prekidao je, a zatim nastavljao aktivno djelovanje, bez mogućnosti korištenja imena Jelačić. Ponovno se okuplja 1972. godine, u pomlađenom sastavu. S vremenom se priključuju i stari članovi, te djeluju u sklopu kulturno-umjetničkog društva Ilija Gregorić. Tijekom Domovinskog rata, KUD Ilija Gregorić prestaje djelovanjem, a ratna zbivanja uzrokuju osipanje pjevačkog zbora. Unatoč značajnim teškoćama, ljubav prema pjesmi i posvećenost starašnjih članova, na čelu s dirigentom Miroslavom Rehorom, nadvladava sve prepreke, a zbor nastavlja rad sve do danas. Budući da je članovima ime Jelačić ostalo u srcu, od 1990. godine nastupaju pod imenom Zbor Jelačić. Zaprešić postaje gradom 1995. godine, a zbor tada službeno vraća slavno ime Jelačić i ponosno se naziva punim imenom, mješoviti pjevački zbor Kulturno-umjetničkog društva Ban Josip Jelačić Zaprešić. Danas bilježi velik broj javnih nastupa u Zaprešiću, Zagrebačkoj županiji, cijeloj domovini i izvan njenih granica. Uza sve navedeno, zbor je posebno ponosan na vrlo uspješnu suradnju ostvarenu s drugim pjevačkim zborovima i institucijama grada Zaprešića i Zagrebačke županije. Nastupi povodom Došašća, Valentinova, Uskrsa, ciklusa Kantate Domino, Zagrebački glazbeni podij, Martinja, koncerti u Duhovno-obrazovnom centru Marijin dvor Lužnica u Zaprešiću, te na izložbama posvećenima radu i dijelu Bana Josipa Jelačića i manifestacijama Noć muzeja. Poznat je po javnim nastupima na poziv raznih udruga, javnih osoba i posebno po humanitarnim koncertima za bolesne i potrebite. Zborom su dirigirali mnogi dirigenti koji su svojim stručnim i umjetničkim vodstvom uspješno očuvali kulturu zbornog pjevanja, njegujući klasični, folklorni i duhovni izričaj. Osim što bilježi brojčani porast članstva i njegovo pomlađivanje, izdaje svoj prvi nosač zvuka, te prigodnu pjesmaricu. Tradicija kvalitete, radosti i entuzijazma zbornog pjevanja nastavlja se po stručnim i umjetničkim vodstvom današnjeg dirigenta Hrvoja Banaja. Zbor, uz novo mlado vodstvo KUD-a, blisko surađuje sa svim sekcijama koje se međusobno potiču i nadopunjavaju, iz čega su proizašli mnogi uspješni samostalni koncerti ovog KUD-a koji još od 1921. godine s ponosom nosi ime Jelačić, a tako se nasljeđe i budućnosti mora opravdati. Zbor u svojoj povijesti bilježi brojne uspjehe,
ali svakako treba spomenuti posljednji najveći uspjeh zbora, a to je prvo mjesto na županijskoj smotri Zagrebačke županije 2015. godine, te tim plasmanom izboreno sudjelovanje na državnoj smotri pjevačkih zborova u Novigradu Istarskom. Evo, ja sam u ovaj KUD došla isto za jednu obljetnicu našeg KUD-a, to je bila proslava 30 godina folklorne sekcije. I onda sam na tom nastupu gledala svoju kćer koja je plesala već par godina i odlučila, moram se ja priključiti, ovo je nešto odlično u našem gradu, i počela sam onda ja plesati u folklorne sekciji. I s vremenom, kako su se stvari razvijale, počele sa radom dječja folklorna sekcija, preuzela sam onda vođenje dječje folklorne sekcije i malo po malo, evo prije nekih 4 godine, postala sam i predsjednica KUD-a Banja Josip Jelačić. I od onda vodim cijelo društvo, trudim se stvarno sve sekcije ojačati. Moram priznati da danas nije lako, zato što ljudi imaju dosta obaveza i dosta problema životnih i teško im je odvojiti vrijeme i za slobodne aktivnosti i predani rad koji iziskuje angažman u ovakvom društvu, zato što stvarno ovakvi zahtjevni programi koje priređujemo i odrađujemo zahtijevaju i predan rad i redovito dolaženje na probe. I evo, iz mojeg iskustva, ljudima nije baš lako odvojiti to vrijeme. Međutim, postoji i jedan velik dio naših članova koji stvarno sa voljom i sa velikom ljubavlju odvajaju to vrijeme, redovito dolaze na probe, redovito sudjeluju u radu, doprinose boljitku našeg KUD-a, i bez njih ovo sve što smo postigli u proteklih, evo, 4-5 godina nikako ne bi bilo moguće. Oni su nam velika snaga zbog kojih i mi kao vodstvo, ja kao predsjednica, Hrvoje kao voditelj, umjetnički voditelj, dirigent, sa velikom voljom odvajamo i naše slobodno vrijeme i dajemo svoj doprinos da održimo rad društva i da stvarno rad svih sekcija dignemo na jedan nivo koji zaslužuju i naši članovi, i grad Zaprešić, i naša vjerna publika koja nas prati, evo, već dugi niz godina i sve brojnija. I moram sa zadovoljstvom reći, sa sve većim i jačim pljeskom nas podržava u našem radu, a nama je to, evo, naša plaća za sav trud i za sav predan rad koji smo uložili u cijelo društvo, a posebno u Mješoviti pjevački zbor, koji je ove godine proslavio svoju 95. obljetnicu. Jako smo na to ponosni. Ponosni smo što, evo, tu dugu tradiciju našeg društva baštinimo i što možemo biti ovdje sada i dati svoj doprinos da to proslavimo, da pokažemo kroz taj dugi period godina protekli u kojem je naš Mješoviti pjevački zbor djelovao, šta smo sve postigli, do kuda smo došli, i nadamo se da stvarno i naša publika zajedno sa nama to cijeni. I na koncertu smo, evo, koji je održan prošli tjedan, stvarno dobili povratnu informaciju kroz taj krasan pjesak i kroz brojne krasne komentare i pohvale koje smo dobili nakon koncerta, da stvarno idemo u dobrom smjeru. Jako se veselimo svakom novom članu i pozivamo sve građane grada Zaprešića da nam se pridruže, kogod ima volju i želju pjevati, razvijati se u tom pogledu, neka nam se pridruži. Probe Mješovitog pjevačkog zbora su ponedjeljkom i srijedom. Ponedjeljkom u 20 sati u Pučkom otvorenom učilištu u Zaprešiću, a srijedom u srednjoj školi Banji Josip Jelačić.
isto u 20 sati. Probe traju 2 sata, od 20 do 22 sata. I mi smo tu, čekamo ih sa veseljem i pozivamo ih da se pridruže i postanu naši članovi. Evo, upravo danas smo počeli sa radom i naš novi dječji zbor je nešto što već kao projekt dugo godina priželjkujemo. Već dugo razmišljamo o tome, o potrebi u gradu Zaprešiću da dječji zbor počne funkcionirati, a i mi kao kulturno-umjetničko društvo nekako želimo odgajati naše buduće članove. I danas evo je održana prva proba dječjeg zbora, tako da pozivamo i svu dječicu da dođu, da se pridruže i da postanu i oni naši članovi. Krećemo sa brojnim programima, nastupima, biti će tu i snimanje dječjeg CD-a i razno razna gostovanja, tako da stvarno neće im biti dosadno, dapače, bit će im vrlo zabavno i dinamično i družit će se puno, pa evo, neka nam se pridruže. U nastavku vas vodimo na jednu tipičnu probu ovog zbora, a moći ćete čuti i što o zboru kaže njegov umjetnički voditelj i dirigent Hrvoje Banaj. Ono čime se mi večeras možemo baviti je ono kaj nas zanima, da nas više niš ne zanima ovo prije. Zanima nas Zdrava Marija, zanima nas Can't Help Falling in Love. Can't Help Falling in Love. Čvrsto,
obla usta iz tijela, molim, ozbiljno, ono kad stalno govorim, dakle, iz tijela, čvrsto tijelo, čvrsto sjedni, sad smo se malo upijeli, malo zavirali glasnice, idemo, čvrsto, na obla usta, dobro, i... Idemo samo, molim, sopran, alt. Dakle, krećem. Uf, kaj je ovo bilo? Ko je to počeo? Dakle, molim vas. Samo pro. Pa eto, moram se pohvaliti da... Eto, na neki način, iako samo fizičkom dobi možda ne odgovaram tom profilu, ja sam jedan od najstarijih aktivnih članova ovoga kulturno-umjetničkog društva. Kud sam došao u Mješoviti pjevački zbor, čak davne 1994. godine, kada me je profesor Miroslav Rehor, s kojim sam imao prilike u kontakt doći na najrazličitije moguće načine. Bilo da mi je bio profesorom glazbenog u osnovnoj školi, bilo da mi je bio voditeljem tamburaškog orkestra u kojem sam, eto, na neki način svoju glazbenu karijeru zapravo i započeo. Taj orkestar i dan danas postoji, radi se o tamburaškom zboru Gaj. Bilo da se radi o jednom predivnom čovjeku i dirigentu koji je tada Mješoviti pjevački zbor kulturno-umjetničkog društva Ban Josip Pelačić izveo zapravo na najviši mogući nivo na koji se u tom trenutku taj zbor moglo podići. Pamtim fantastične dane, nastupe koji su se mogli zaista nazvati svjetskima. I to je jedno mjesto najstarijeg, odnosno, ajmo reći, naziv najstarijeg člana među najstarijima dijelim sa gospođom Ružicom Stubičar, Marijom Tomašević i Vlatkom Nemec. Eto, nas četvero nekako smo najduljega staža, naravno ne sad možda po godinama života, nitko od nas nije 95 godina koliko je zapravo star zbor, ali eto, nešto dulje pamtim od drugih. Eto, ovaj zbor i njegove uspjehe, njegove nastojanja, teške trenutke, no koji uvijek se nekako okrenu na velike uspjehe, na radost svih članova i naše vjerne publike. Repertoarno mi nekako baziramo skladbe koje poželimo pjevati i o kojima se dogovorimo da ćemo ih uvježbati i izvesti, nekako primarno na klasičnom repertuaru, i to na hrvatskom klasičnom repertuaru, naravno mješovito zborskom. Pretežno su to četveroglasne, povremeno i nešto više glasova skladbe. Svakako želimo oplemeniti taj, dakle, bazni repertoar, ajmo ga tako nazvati, na kojem cijeli naš rad počiva, oplemeniti ga i popularnim melodijama, bilo da se opet radi o klasičnim popularnim melodijama, međutim, isto tako nekako nastojimo njegovati i tradicijsku glazbu, bilo da se radi o već postojećim obradama, dakle, naših skladateljskih velikana. Jednako tako, moram se isto pohvaliti da sam nekoliko dosta uspješnih obrada napisao i sam, a zbor nevjerojatno dobro interpretativno
usvaja te nekakve moje zamisli i smjernice, pa na jednako entuzijastičan način i prezentira te skladbe. Također, unutar toga klasičnog repertoara, zbor također ima već tradicijski i u planu, naravno, izvoditi i neke skladbe koje su možda manje poznate našem auditoriju, jel? Međutim, zauzimaju vrlo važno i značajno mjesto u svjetskoj literaturi. Pa tako, recimo, jedna od većih uspješnica bila je čak praizvedba jedne gruzijske arije, radi se o napitnici iz opere. Dakle, to je operna literatura, to je vrlo ozbiljna literatura. S druge strane, ona ima jedan štih, jedan melos tih istočnjačkih glazbenih momenata koji našem narodu gotovo zvuče prepoznatljivo, a s druge strane strašno egzotično. I tu veliku uspješnicu, moram priznati, uspjeli smo prije jedno dvije ili tri godine zapravo sa tamburaškim orkestrom Gaj praizvesti povodom jednog valentinovskog koncerta i vrlo, vrlo uspješno. Publika je nevjerojatno dobro reagirala, oni su se na noge digli, oni su vikali su bravo, to je najveća zapravo pohvala, to je najveći uspjeh jednog umjetničkog korpusa koji izlazi na scenu. Takva literatura je posebno interesantna za nas, jer s jedne strane uživamo ju uvježbavati, izrađivati, a s druge strane na neki način publiku educiramo. Osim toga našeg klasičnog repertoara, u svakom slučaju nastojimo se i publici približiti van klasičnim repertoarom, koji opet izvodimo na jednom osebujan klasični način, ajmo to tako reći, ne odvajajući se od našeg stila, a s druge strane opet poklanjajući pozornost i jednako tako vrijednim van klasičnim skladbama. Pa tako smo u zadnje vrijeme čak se okrenuli malo i možda popularnijim melodijama, uvježbavši poznatu skladbu koju je pjevao Elvis Presley, I Can't Help Falling in Love, na veliko zadovoljstvo publike.